Osmislava Miličevića. 12 sati i 0 minuta, točnije nešto sekundi, jest prošlo. Vrijeme je da vam kažemo još jedan put dobar dan. Vrijeme je za tvorničara, kako je rekla i sama Špica. Pošto nam je četvrtak, znamo da smo u političkim vodama. Kako sam i najavio, pred koji dan naš današnji gost je gospodin Damir Vanđelić. Dobro jutro, dobar dan, pretpostavljam da je vama dan. Sluške, čuje se, ne čuju se, ja vas sad tu ne vidim iz ovih svojih monitora, ali pretpostavljam da vam je sve okej. Okay. A morate mi na ovaj tu mikrofon koji je dalje vama. E, upravo na četvorkicu. Bog, dobar dan i vama i našim slušateljicama i slušateljima. Odlično, evo složili smo si setup da se i čujemo i vidimo ovdje na Radio Tvornica, a tvorničar ovoga tjedna posljednji politički svakako ima hvale vrijednog zanimljivog gosta koji će govoriti o budućnosti, barem se nadam. Imao sam jako, jako puno ideja kako odraditi ovaj intervju, jednostavno je puno previše i pitanja koje bi vas ja htio pitati, ali vremena jednostavno nemamo za sve. Pa ajmo krenuti od Znanstveno-razvojnog instituta ili ti Zrina, relativno novi institut i pojava koja bi mogla imati u neku ruku definiciju think tanka, što nije baš bilo nešto što smo često gledali u Hrvatskoj do sada, jel se slažete? Pa slažem se, da. Zrin upravo jest to, dakle on je u... To je engleski veli think tank. Dakle, radi se o jednoj grupi ljudi, ovog trenutka nekakvih 250 stručnjaka i znanstvenika. Ono što je bitno za Zrin, Zrin je nevladin, nestranački i neprofitna grupa ljudi, znači formirana u obliku udruge. Krenuli smo 5. svibnja prošle godine. U međuvremenu smo odradili nekoliko znanstvenih istraživanja i prezentacija. Krenuli smo, bili, ako se sjećate kako je krenula rat u Ukrajini i kriza sa plinom, onda smo upozorili sa trendovima zadnjih 5-6 godina punjenja plina, cijena i toga, da zapravo Hrvatska neprirodno sporije nego bilo kad prije, u trenutku kad svi brže pune skladišta plina, Hrvatska to radi sporije, naravno, i onda lovi puno više cijene na tržištu nego što bi trebalo. Ne? Eto, zanimljivo, čim se otvori web stranica vašeg instituta, osim vašeg imena i prezimena, tu stoje još dva. Jedno je ono Marina Strmote, kojeg se sjećamo iz vlade RH, kada je ministrica demografije bila gospođa Nada Murganić, ako se ne varam, i njegov istup pred medijima za vrijeme od jedne od presica. A ako dobro pamtim, iz druge strane, evo već svima sada poznata Vedrana Pribičević, sa Zršema također, ako ne griješim. Okupili ste ljude koji imaju nešto političkog ili ovog komentatorskog kapitala, s druge strane i vi imate političkog kapitala, oni koji dulje pamte sjećaju se ponude koje vam je premijer Plenković postavio da budete HDZ-ov kandidat za gradonačelnika, vodili ste i fond za obnovu, tu i nadzorni odbor INE. Ulazite li u politiku na mala vrata preko ovog instituta? Pa Zrin će uvijek ostati think tank i ja bih volio da u Zrinu okupimo zaista stotine i stotine stručnjaka i znanstvenika, svejedno iz kojih su stranaka. Ovog trenutka čini mi se da je većina ljudi koji nikad nisu bili u strankama poput mene, no međutim imamo i ljudi koji su i s lijevih i desno orijentiranih ideoloških gledano stranaka. Tako da imamo svakakvih ljudi. U upravnom odboru, osim spomenutog Marina Strmote i Vedrane Pribičević, tu je još dr. Gordon Gledec i dr. Ivan Škegro. To su sve ljudi koji prvenstveno imaju karakter, a onda imaju određena znanja, iskustva iz svojih područja s kojima se bave, i to je zapravo cilj i to pokazuje kako zapravo Zrin želi rasti dalje. Dakle, raznoliki ljudi čvrstog karaktera koji žele pomoć Hrvatskoj i okupljeni oko ekonomske paradigme. Dakle, naše teme se uglavnom tiču podizanja standarda, koji će se naravno onda reflektirati na sve ostale segmente društva, obrazovanje, vojsku, policiju, sve. Da, mi smo relativno i mlada demokracija, nama je možda i pojam svojevrsnog instituta ili think tanka možda i stran. Čini se da ovdje u Hrvatskoj političko djelovanje kao da se uvijek replicira putem vlasti ili oporbe. S druge strane, vi trenutno niste ni u vlasti ni u oporbi. Kako djeluje think tank u kratkim crtama i je li to uvod vama ili vašim bližim suradnicima zajedno s vama da zapravo za iduće parlamentarne izbore izađete na nekoj listi?
Think Tank djeluje na vrlo jednostavan način. Dakle, ljudi prvenstveno iz različitih struka, jer vi o kojem god društvenom problemu razgovarali, čak i kad je prvenstveno ekonomski, on zahtijeva da okupite ljude različitih struka. Znači, ako razgovarate o gospodarstvu Hrvatske, morate razgovarati o šumama i o poljoprivredi, industriji, IT tehnologijama i tako dalje, onda to sve zatvoriti u nekakav pravni okvir i onda možda čak i psihološki vidjeti kako to najbolje iskomunicirati s ljudima i tako dalje. Prema tome, Think Tank okuplja različite ljude različitog obrazovanja i iskustva da bi zapravo zajedno napravili određenu stvar. Kada se ta stvar napravi kao prijedlog, dakle tome prethodi analiza ili znanstveno istraživanje kao recimo što smo radili za digitalizaciju izbora, kada se napravi analiza, iz tih analiza proizlaze zaključci. Mi te zaključke prioritiziramo, prodiskutiramo i onda ih komuniciramo javnosti. I nakon što smo iskomunicirali javnosti, mi zapravo tražimo sastanke ili na saborskim odborima ili sa nadležnim ministrima kako bi im zapravo dodatno objasnili našu analizu i zaključke, pokušali im prodati jednu takvu ideju, ne bi li oni implementirali i to je to. Dakle, jedan vrlo, vrlo mekan način utjecaja na političke čimbenike u državi. Da, dosta interesantno, evo mogu odmah povući paralelu, spomenuli ste te prijedloge koje možete dati vladi, van ste te cijele priče, po čemu bi taj prijedlog bio drugačiji od nekakvog oporbenog amandmana kojeg vidimo da se u Saboru uredno odbijaju, gotovo u pravilu? Pa ta odbijanja amandmana, ne samo od oporbe, nego ono što sam ja doživio kad sam radio kao ravnatelj Fonda za obnovu, pa sam učestvovao u savjetovanjima recimo oko izmjena podzakonskih i zakona o obnovi i podzakonskih akata poput programa mjera, da su uglavnom se odbijali prijedlozi bilo koga koji nije bio iz okruženja vlasti, znači vladajući i njihovi partneri. Da. To govori o nedostatku demokracije u zemlji i nedostatku toga da se zapravo sluša glas naroda, u konkretno u obnovi, to je glas struke. Zato jesmo tu gdje jesmo, zbog toga što ne slušamo one najbolje među nama, nego nam zapravo upravljaju ljudi koji nikad nisu imali nekakvog relevantnog iskustva, pa čak bih rekao ni obrazovanja, a ono što je najgore od svega, čini mi se ponekad da nemaju ni želje da naprave nešto, nego čisto tamo postoje i vrijeme im prolazi, razni oportuniteti im se otvaraju i tako dalje. Da, kako onda u takvom jednom poprilično na ambicioznom okruženju za promjenu na bolje, naravno, uopće postići neki prvi korak, zakotrljati neku dobru priču? Pa Zrin kao Think Tank ima tu jako važnu ulogu, a to je da se zapravo informiranjem javnosti pokuša zapravo javnosti osvijestiti u kakvoj smo mi situaciji. To je ključno. Znači, ako vi možete imati nekakvih zdravstvenih problema, ali onda dođe neko, izmjeri vam tlak ili vam izvadi krvi i kaže vam, evo, naša stručna analiza je pokazala, imate previše tog, premalo ovog i vi ste zapravo bolesni. I ako ne napravite to i to što je naš prijedlog, ne bu dobro. Da. E, to zapravo Zrin radi. Dakle, Zrin, kao i ovaj slučaj u medicini koji sam uzeo kao metaforu, zapravo radi o tome da poveća informiranost svih ljudi na jedan objektivan način i nakon toga da predloži određene prijedloge. Pametni političari bi zapravo pozorno osluškivali što takve udruge poput Zrina rade i zapravo bi implementirale to, jer to je glas naroda. Ovako kako sad idu, oni idu na mišiće. To se pokazuje u puno stvari, recimo to se pokazuje kod sad ovih intervencija vezano uz cijene. Dakle, tu nema nikakve pameti, to su čisti mišići, ali to neće uroditi ničim. Da, evo, dosta interesantno, imat ćete pred sobom težak zadatak, zadatak nagovora na promjenu, a s druge strane ipak osjećam kao da imate određeni politički kapital, nije vas bez veze premijer zvao da budete njihov kandidat za gradonačelnika grada Zagreba, je li to zapravo vaš, nazvat to tajno oružje, da ste već u neku ruku i upoznati sa samom procedurom, sa samom vlašću i neki igrač ste sa strane, niste član niti jedne stranke, je li vam to možda taj forte koji možete iskoristiti da evo dobijemo neku promjenu? Pa gledajte, najlakši forte bi bio da ste u nekoj od velikih stranaka, ne, i da ste dugo vremena i da vas oni podržavaju iz nekakvog razloga koji najčešće nije dobar razlog. Tako da mi nemamo taj forte. Ono što imamo je naša reputacija, dakle ljudi s kojima smo se okružili u Zrinu, kad govore o svojim prijedlozima, su zaista dokazani ljudi ili u znanstvenog ili u poslovnom svijetu i njihova riječ ima određenu težinu. Isto vrijedi za bilo koga od nas unutra. Mi smo na početku kada smo
bili pitani oko političkog angažmana, rekli da do sad većina nas, recimo evo gospodin Strmota je još uvijek član HDZ-a, ja ne znam, imamo, vidio sam i članove HSS-a i SDP-a u... iz Domovinskog pokreta, ako se pa, ne gospodin Bartulica on nije član, ne, on, da, on, nije član on je došao samo na predstavljanje i zanimalo ga je što radimo. Tako da, ali imamo članova zaista iz svih stranaka i nama je bitno da, da je prvo demokratski dijalog i da taj dijalog konvergira ka nekakvim rješenjima, ne? I mislim da treba saslušati svakog ovoga, po onoj dalmatinskoj, znate, čovjek i tovar su pametniji nego čovjek sam. Tako da treba svakom dati poštovanje, treba mu dati priliku da u nekakvim okvirima kaže svoje mišljenje. Mi smo već tada bili rekli da ukoliko se naši prijedlozi neće slušati, znači ako će 100% njih biti odbijeno, što je vrlo lako moguće, da ćemo zaista onda promisliti neki od nas iz Rina. Zrin će uvijek ostati think tank. I bilo bi šteta da kao takva ideja propadne. Dakle, neki od nas ćemo vjerojatno krenuti u političke vode, da li s nekom strankom ili da li zasebno. Mi razmatramo sad različite opcije, ali smo se počeli oko toga diskutirati i našla se već kritična grupa ljudi, vrlo kvalitetnih, koji bi htjeli ući to kao nešto potpuno nezavisno od postojećih stranaka. Znači, u principu za sada ne, ukoliko bi Zrin kao institut mogao utjecati na, na mijenje vladajućih, ne bi bilo niti potrebe da se ulazi. Ukoliko bi dobili, nazovimo to, odbijenicu, onda neki od članova koji žele samostalno ili preko neke liste. Tako je, upravo to. Ok, imamo još koliko, 2 godine do izbora, vidjet ćemo šta će se još izdešavati na domaćoj političkoj sceni. Evo, ja sam otvorio zapravo i web od Zrina, pogledao sam malo vaš prijedlog digitalizacije izbora. I s druge strane još bih prokomentirao i e-savjetovanje za, za novi zakon o obnovi, ako se ne varam, što su predstavili gospodin Branko Bačić i Tomislav Tomašević. Ajmo kratko na izbore, izlaznost nam je sramotno niska, ne mogu reći da je u drugim državama nešto puno bolje, ali u nekim društvima, ovisno u kojem, ali u nekim društvima puno bolje, primjerice u Njemačkoj. U Australiji, ako se ne varam, je čak i zakonski regulirano da morate izaći na izbor, u Hrvatskoj naravno toga nema. Je li možda to rješenje s jedne strane i s druge strane što nam ti apatični glasači poručuju i s treće smatrate li da su zapravo oni ti kingmakeri koji zapravo svake 4 godine odrede čih će 20% članova ili ajmo krenuti u tu neku brojku dovesti vlast na vlast? Pa potpuno ste u pravu. Ljudi koji ne izlaze na izbore na neki način zapravo također su dali svoj obol konačnom izboru. I njihova odgovornost također postoji. Kod nas je izlaznost na parlamentarne izbore 35%, u Francuskoj 70%, u Njemačkoj 80%. To je ogromna razlika i 35. govori... 35? Na parlamentarne izbore. Na posljednje, što nije bilo preko 40? Da, ja mislim da je bilo 35, sad možda griješim, evo. Dobro. Provjerit ću. Dobro. Uglavnom, Francuska vam je 70, to piše u našem materijalu, isto tako da možda smo onda fulali svi. Ma ne, možda sam ja, ne, teško da sam ja, da ste vi fulali, ali dobro. 70% Francuska, 80% Njemačka. E sad, koji je problem, jel? Dakle, ja mislim da su sve vladajuće stranke u zadnjih 30 godina zapravo napravile odličan posao da one mogu ostati još 30 godina, sve dok ne odu u penziju, kako? Pa jednostavno su nas uvjerili da bolje ne može, da su Hrvati takvi, da evo tak imali smo rat i to su vam sve prozirni argumenti. Dakle, ukupna materijalna šteta rata, zanemarimo ovu duhovnu i psihičku, ali materijalna šteta rata vam je reda veličine 3% BDP-a koji se dogodio u zadnjih 30 godina. Ne? Dakle, materijalno nebitno. To je recimo jedan rast jedne godine bi mogao kompenzirati tak nešto. Dakle, nije to. Da li su Hrvati takvi, nije ni to. Vidimo da kad gledate na milion stanovnika, Hrvati imaju relativno najviše nogometaša u prvoligaškim klubovima, imamo najviše znanstvenika u svijetu, opet kad gledamo na milion stanovnika i tako dalje. Dakle, kao pojedinci Hrvati nije problem. To pokazuju europske statistike, recimo kod digitalizacije. Digitalizacija u školama, digitalizacija javne uprave u Hrvatskoj je ispod standarda Europske unije, mislim da 12%. A sami Hrvati su zapravo puno bolji od prosjeka Europske unije u prihvaćanju digitalnih sadržaja i korištenju digitalnih medija. Prema tome, ljudi su puno bolji od okruženja u kojem se nalaze. Gdje je problem? Problem je da smo mi negativnom selekcijom, koja je bila vrlo uspješna, uspjeli izroditi zapravo ovakve današnje elite i ovakve institucije kakve imamo. Nama institucije ne rade, da one rade čak bi bilo i nebitno kakva je vlada.
Dakle, vi ste imali situacije koje sam ja opisivao direktno i citirao članke gdje bi određene institucije trebale intervenirati, recimo HANFA u slučaju INE ili nekim drugim slučajevima, nije uopće reagirala. Premijer je rekao, imamo problem korporativnog upravljanja po zakonu o tržištu kapitala, zakonu o HANFA. HANFA mora napraviti izvanredni nadzor, da li je? Nije. Okej. Okay. Nije. Kad je premijer bio ljut kad mirovinski fondovi nisu investirali tam kam je on htjel, u Fortenovu, onda je rekao, vidjet ćemo mi, vidjet će oni, jel sad, i drugo jutro je HANFA bila tamo. Jel? Dakle, to je politički utjecaj na institucije. Kad bi mi imali čvrste ljude na tim institucijama, mi imamo ljude koji znaju posao tamo, ja ih osobno poznajem, no međutim, očito je problem da su njihovi karakteri slomljeni. Mi bi trebali imati čovjeka kakav je recimo bio u jedno vrijeme predsjednik upravnog vijeća HANFA, bio gospodin Samodol. On je imao osim znanja, on je imao i prokleto težak karakter. Dakle, on bi rekao i premijeru i predsjedniku i kom god hoćete. Putinu bi rekao, gle, mi smo institucija, mi radimo svoj posao i radit ćemo ga i dalje. Dobro. Ti možeš htjeti da mi nešto ne napravimo ili da nešto napravimo, mi ćemo raditi po svom. E, takve ljude mi trebamo na vrhu svojih institucija. To vam je jedina zaštita demokracije i to će nas jedino tjerati naprijed. Da, eto, zanimljivo, ljudi koje ste opisivali prije evo koju sekundu, kao da se jako rijetko pojavljaju u Hrvatskoj, sigurno ih ima, ali ne dobivaju tu medijsku pažnju. Meni je zadnji pao na pamet, možda kao taj nekakav ultimativni pozitivac, bio doktor Nogalo sa Srebrnjaka, primjerice, koji je dobio taj jedan paket podrške od strane ovoga svih zainteresiranih strana, ali evo, kako kažete, slomljeni su duhovi, teško je popraviti duh. Pa zapravo nije problem čak u tim pojedincima kojima je slomljen duh. Nego? Problem je da su svi ostali zapravo vidjeli koji je modus operandi. Dakle, vi ako ste zviždač i želite doprinijeti društvu i odate određene kriminalne radnje koje se događaju u javnim firmama i tako dalje, vaš će sistem toliko potaraca da ćete biti i materijalno i egzistencijski ugroženi, a također ćete biti izolirani iz društva jer će se svi bojati s vama popiti kavu, zaposliti vas i tako dalje. Dakle, mi smo stvorili jedan okvir koji je meni ko čovjeku neprihvatljiv. Ono što mi je još više neprihvatljivo, ja sam također i branitelj i mi znamo da smo u ratu bili prisiljeni i ubijati, ili smo bili ranjavani, mučeni, ja sam bio u zarobljeništvu i tako dalje. Mi smo svašta prošli. Meni nije jasno gdje je sad ta hrabrost svim tim mojim kolegama i svima koji su stvarali Hrvatsku, politički, građanski ili vojno, gdje je sad ta njihova hrabrost i zašto mi gledamo ovu situaciju koja je zapravo puno lošije perspektive nego što je bila 90. godina. Da. Ja sam 90. godina htio stvarati obitelj, imao djecu, htio sam raditi, niš mi nije bilo teško, plaća je bila 200 i neke maraka dok sam radio u Plivi 92. godine. 200 je neki mark, to je 100 eura. A čini se da su ljudi tada imali i zašto, danas se osjećaju kao da nemaju za koga. E, pa to je zapravo najveći krimen svih vlasti do sada. Dakle, mi nismo uopće uspjeli definirati Republiku Hrvatsku kao nešto za što se vrijedi boriti i gdje vrijedi ostati. A zašto je to tako? Pogledajte, mi smo imali situacije, još uvijek imamo, da mi ne znamo ni gdje su stratišta naših branitelja ili civila. Zašto mi to ne znamo? Gdje je problem? Zašto se na tom nije uporno radilo? Zašto se ratni zločinci, ja sam bio i svjedok na sudu za ratne zločine nekoliko puta, i kad slušate vi 30 godina nakon toga da se njemu sudi o odsutnosti, da. Nakon 30 godina se sudi o odsutnosti, pa to čovjek je već možda mrtav, on je već proživio svoj život, on je imao mogućnost maziti svoje unuke što mnogi drugi nisu uspjeli maziti ni svojih kćeri, ili su imali nerođenu djecu, ne? Da. I negdje su ih poklali. Prema tome, kakva smo mi država? Da država funkcionira, ljudi bi se vezali uz nju. Eto, otvorili smo Pandorinu kutiju pitanja, čini se da je pred vama veliki težak posao u Zrinu ovdje, a možda i politički, jer evo, sve što smo prokomentirali, sve treba jednu dobru doradu, a mi ćemo sad odmoriti koju minutu pa se vraćamo u eter porazgovarati o obnovi, o izborima još malo također, ali i o demografiji kao vrlo bitnom ovoga segmentu i uopće pitanju koliko je realistično da možemo napraviti tu demografsku obnovu. Ali prije svega toga, kratki break uz Scorpionse. We'll be right back.
Tu smo gdje smo, eto nas nazad, Tvorničar ide dalje nakon Scorpionsa i Big City Nights. Za vas koji ste se kasnije uključili, moj današnji gost je Damir Vanđelić, čovjek koji je možda bio i nesuđeni gradonačelnik grada Zagreba, ali u ovom trenutku puno važnije član instituta Zrin ili instituta za znanstveni razvoj, jel tako? Da. Koji je okupio preko stotinu osoba. 250. Da. Preko 250 osoba iz raznih sfera života, što znanstvenih, što humanističkih, vjerojatno i političkih, kojima je cilj putem studioznih istraživanja predlagati, a onda čekati da se to predloženo i implementira od strane vlade. Daleko smo još od toga, imamo još puno posla, ali ajmo kratko prokomentirati. Probudili smo se ujutro tu u gradu Zagrebu i dalje imamo problem s otpadom. Evo kako bi se Zrin primjerice možda pohrvao sa time. Imamo i problem spalionice, a niske plaće, kao što vidimo, točnije barem viša potraživanja od strane sindikata i samih radnika Čistoće. Skoro ste i bili HDZ-ov kandidat za gradonačelnika, što ćemo sad s tim? Pa prvenstveno ja mislim da ljudi koji zaista na terenu obavljaju poslove čišćenja našeg grada rade dobar posao i imaju preniske plaće. Te plaće sad sa ovom inflacijom koja je u tijeku, dakle mi imamo harmonizirani indeks cijena koji pokazuje da negdje oko 19% bilo još krajem prošle godine,
je bio rast cijena kad gledate na mjesec godinu dana razlike. Prema tome ti ljudi sa tim plaćama zaista jedva sklapaju kraj s krajem i njima plaće treba podići. I drago mi je da to ide u tom smjeru, da im se plaće dižu. Naravno, od njih treba očekivati određenu radnu disciplinu koju naravno trebaju poštivati, a samo smeće koje se gomila u Zagrebu zahtijeva jedno rješenje. Rješenja ima nekoliko, mi u Zrinu radimo sad upravo na tom jednom istraživanju koje će pokazati koje su nam sve alternative i da li je recimo spalionica otpada nešto što je danas najbolja alternativa za to smeće. Da. Pogledali smo niz dobrih spalionica koje postoje u Europi, koje imaju praktički emisiju nula i rješavaju taj otpad i pretvaraju ga ono što je danas vrlo, vrlo skupo, a to je energija. Da, eto, privremeno je problem u gradu Zagrebu ipak riješen, radnici čistoće jutro su prekinuli štrajka, gradonačelnik Tomašević je otišao skupljati smeće kao pomoćni radnik, evo mene to podsjeća na prošlog gradonačelnika, ali bit će vremena i za komentare. Po tom pitanju nećemo se pretjerano zadržavati jer imamo i veći problem koji ne samo da se tiče Zagreba, tiče se i Petrinje i okolice, obnova. Novi ministar Branko Bačić, vaša nekakva preliminarna ocjena, je li on prava osoba za to nakon gospodina Paladine s kojim očigledno nije išlo? Zapravo prije nego što krenete, koliko vam je realno da gospodin Bačić koji bude imenovan kao ministar graditeljstva za 3 dana već ima kao svoj plan i program kako ubrzati obnovu, je li to realno, radi li se o nekakvom političkom PR-u ili on zbilja u 3 dana napravio posao za koji se čini da bi mogao trajati mjeseci? Pa jučer je u e-savjetovanje izašao prijedlog zakona o obnovi, to je 4. izmjena zakona o obnovi koji gospodin Bačić ga već 4. put gleda. Dakle, on je član najveće stranke koja je sad na vlasti, ima premijera koji je sve 4 verzije zakona prepustio kroz svoj stol, tako da ne postoji nikakav razlog da vjerujemo da će oni sad to dobro napraviti. Nakon prvog čitanja tog zakona, već mogu reći da zapravo vrlo malo toga je napravljeno i da je riječ o političkom zapravo kupovanju vremena. Bojim se da će zbog pripajanja ovih organizacijskih promjena, odnosno pripajanja 2 provedbena tijela, to su Fond za obnovu i Središnji državni ured ministarstvu, da koje je u zakonu dano 60 dana rok da se ljudima ponude ugovori, mislim da tih 60 dana je potpuno izgubljeno vrijeme jer će doći do fizičkog i ugovornog zapravo premještenja tih ljudi i oni će se sad samo baviti s tim koliko će im biti plaća, šta će raditi i tak dalje. I predmeti će jednostavno dodatnih 2 mjeseca stati. Dakle, to nije stručan pristup, ja bih rekao čak da to nije odgovoran pristup, jer ljudi za to vrijeme su i dalje u kontejnerima na ovoj zimi i ništa se nije napravilo. Kad pogledate, moglo se puno toga napraviti. Ja sam jučer kratko na Facebooku iskomentirao to je savjetovanje. Ono što me smeta, prijedlog zakona je ponovno vrlo, vrlo loš, a dan je rok 7 dana da se ljudi očituju i obrazloženje zašto su dali 7 dana je doslovno da je to s obzirom da su pitanja i poslovi vezani uz obnovu hitne i neodgodive prirode. Pa naravno da su hitne i neodgodive prirode, ali sad 3 godine nakon toga dajte i nakon u 4. izmjeni zakona, ajde stanite više, konzultirajte se sa stručnim vijećem koje više ne pitate ama baš ništa, koje je po zakonu definirano, a nikoga više ništa ne pita, uzmite te ljude i napravite taj sad zakon onako kako treba. I ono što sam ja upozoravao još od početka 2021. godine i javno, a to je da taj zakon nije sukladan najboljoj praksi obnove od potresa, koja je definirana jasna, postoje knjige koje o tom pišu i konceptualno je zapravo suprotna najboljoj praksi. Dakle, treba to uskladiti s najboljom praksom, treba to ubrzati i stvari bi već bile riješene da su krajem 2020. kad smo u 4 oka o tom pričali ili 21. u siječnju i veljači kad sam o tome javno govorio, da su to prihvatili i uskladili te zakone i podzakonske akte sa najboljom svjetskom praksom. Da. Pa nažalost nije da nismo imali prilike naučiti od susjeda, ako se ne varam, prije nekoliko godina strašan potres u Italiji koji je porušio pola jednog grada. Kako su se oni uhvatili u koštac s tim, tamo je već prošlo, sad uzmite za riječ, 10 godina od tog događaja, vjerojatno i više. Jesu li se Talijani uhvatili u koštac s tim na pravi način? Pa mi iz nekog razloga... To nam je tu susjedna ovoga zemlja i susjedan primjer, relativno modern. Pa mislim da talijanski primjer, kad gledate, možete ga promatrati, analizirati i zapravo
iskoristiti određene stvari koje se daju naučiti iz toga. No, međutim, Talijani možda iz toga što su vrlo nisko na ovoj ljestvici korumpiranosti, dakle, odnosno visoko su korumpirani kao i Hrvatska, Hrvatska je malo više od njih, možda i oni stoga su krenuli sličnim konceptom, a to je ta organizirana obnova. U toj organiziranoj obnovi ljudi se također godinama i godinama nisu uspjeli vratiti u svoje domove. Država nije najbolji gospodar i država nije u stanju ovoga odraditi privatne nekretnine bolje nego što mogu njihovi vlasnici. Stoga je najbolji koncept obnove takav, kad podijelite javne zgrade i privatne, da za privatne zgrade ide samo obnova, ali samo obnova koja je utemeljena samo na jednom dokumentu, a to je elaborat utvrđenja šteta od potresa, koji treba verificirati neka tijelo koje ima javnu ovlast za verifikaciju. Moj prijedlog je bio da je to Hrvatski centar za potresno inženjerstvo, prvo zato kad je znanstveno to je njihova struka i drugo zato kad su na terenu ti ljudi napravili najbolju moguću stvar. Dakle, oni su, ako se sjećate, stotine i stotine statičara izvukli na ceste pro bono, besplatno. Organizirali su i softver koji su dobili donirano od tvrtke GDI, koju se treba stvarno zahvaliti na tome. Dakle, imali su softverska rješenja, ljude na terenu odmah. I takvim ljudima treba, dakle, i zbog struke i zbog toga kako su se pokazali u ova potresa, dati povjerenje da oni dobiju javnu ovlast, da se osnuje ustanova. Oni su danas dio građevinskog fakulteta, trebali bi biti zasebna ustanova po meni, i da imaju javnu ovlast kao što recimo HAK i ima javnu ovlast za recimo tehničke preglede automobila. Da, ovi imaju tehničke preglede zgrada. Dakle, potresna obnova zgrada. Dakle, ako imate samo obnovu temeljenu na elaboratu koji dobije i provjeri Centar za potresno inženjerstvo, vi možete automatski ići u samo obnovu i šaljite račune u sektor za elementarne nepogode u ministarstvu, koje unutar 5-6-7 dana može obraditi račune i isplatiti ih. A ministarstvo onda ima 5 godina rok da provjeri da li ste vi tehnički postigli potresnu otpornost i da li ste taj novac trošili na način koji je bio namjenski i ispravan. Ako ne, onda će vas ili tužiti, tražiti neku naknadu i tako dalje. Dakle, to je za privatne zgrade. Za javne zgrade danas imate preko 20 tijela koje to obnavljaju i događa vam se da pod nosom saborskih zastupnika, dakle, Hrvatski sabor još uvijek nije napravio ni projektiranje. A hrpa zgrada koje su u Ilici, pa evo recimo u muzeju Mimara, također stoje sa obnovom. Zašto je to tako? Pa zato što tih 20 tijela ima rasuto najkvalitetnije resurse, dakle, to su inženjeri, ljudi koji se bave javnom nabavom i voditelji projekata, na 20 tijela. Trebalo je, najbolja svjetska praksa je ujediniti ih sve na jednom mjestu. To je, po meni, nije trebao biti ni fond, ni središnji državni ured, ni niko drugi, nego sektor za elementarne nepogode u ministarstvu koji je postojao, ali je dobio direktora sektora nekakvih 7-8 mjeseci nakon potresa. Dakle, jednostavno nije bio spreman. Postao je sektor koji nije bio spreman. Prevedeno, nama treba centralizacija obnove, što se pretpostavlja manje više sada svi slažu nakon ovih 3 godine koliko je prošlo od dotičnog. Vrlo interesantno, vidjet ćemo u kojem smjeru će to uopće moći ići. Što je s onim novcima iz Fonda solidarnosti EU? Jesu li oni zapravo vezani upravo i za tu suludu birokraciju s kojom živimo svakog dana? Ili je taj novac tu i čeka da se samo iskoristi? Ne, pa gledajte, evo primjer. Dakle, Fond solidarnosti se više, ja sam sa tražilicom pogledao, ne spominje u novom prijedlogu zakona o obnovi. Dakle, odustali smo od dijela tih sredstava u segmentu obnove. Ono što će se obnavljati bit će ono što je već valjda ugovoreno, koliko stignu potrošiti. Ja mislim da će oni reći da su potrošili više nego što je Fond solidarnosti, onda će vjerojatno nam se to odbiti, pa za 2 godine ćemo saznat da zapravo smo potrošili puno manje sredstava i da ćemo iz državnog proračuna 1-2 milijarde morati dati sami. Jel? Što je veliki propust i mi porezni obveznici ćemo to platiti. Evo, kome to u interesu? Pa, gledajte. Sad pitanje baš konkretno, pa, kome je u interesu da se ne iskoristi tuđi novac koji nam je ponuđen, nego da ide iz našeg džepa, nazovimo džepa, ili ti iz našeg proračuna? Pa, neki ljudi imaju interes, a neki su jednostavno nesposobni ili ih baš briga kam ova Hrvatska ide i kak je tim ljudima. Komentirat ću vam prvo ove koji imaju određeni interes. Vidjet ćete da jedan dio sredstava, dakle, sva sredstva Fonda solidarnosti potpadaju pod kontrolu Europske komisije i njezinih tijela. Znači, lako vam se može dogoditi da vas državni tužitelj europski, na koji ne možete imati politički utjecaj, niti ga nazvao da na neki predmet stavi u ladicu, jednostavno počne hapsiti vaše potpredsjednike vlade
ili ministre ili neke druge koji su bili zaduženi po provedbenim tijelima. Dakle, to vam je jedan jasan interes, jedan dio ljudi ima takav interes i to ćete najlakše prepoznati po tome što dio troškova koji definitivno potpadaju u Fond solidarnosti neće biti uključen u taj Fond solidarnosti. Jer da je, onda bi neko vidio kako se to ugovaralo i po kojim cijenama i ja mislim da bi onda za 6 do 7, 8 mjeseci vidjeli kako se opet hapse neki članovi vlade ili neki članovi državne administracije. Drugo, recimo potpuno opravdan trošak Fonda solidarnosti koji se tiče privatnih kuća vam je uklanjanje kuća nakon potresa ako one predstavljaju javnu ugrozu. Ono što smo mi pisali, ja sam to isto također ovoga predlagao, dakle mi imamo Zakon o državnoj inspekciji, članak 30 stavak 1.3 koji je rekao odmah nakon potresa, mi smo mogli u roku 3 do 4 mjeseca ukloniti sve zgrade koje su konstrukcijski bile oštećene. Državna inspekcija izdaje rješenja, nakon rješenja oni imali su ugovore sa 4 tvrtke da uklanjaju i te su tvrtke ugovorile to na javnom natječaju po vrlo korektnim cijenama i to su zaista velike firme, to su Eurko, TGT, Graditelj svratišta i Oning. Ako se sjećate, to su one iste tvrtke s kojima se Darko Horvat 15. siječnja slikao u Petrinji nakon potresa i rekao da će oni rušiti. Pa nisu baš oni rušili, puno toga rušili su mnogi drugi, ali oni recimo nisu. Tako da ja mislim da Darko Horvat je htio dobro neke stvari napraviti, ali evo nekoga nije poslušao. Dakle, sve zgrade smo mogli ukloniti tako i taj sav trošak bi bio prihvatljiv za Fond solidarnosti. Mm-hmm. Kak sad stvari stoje, otprilike 2/3 zgrada mi nećemo stići ukloniti do roka i taj trošak će pasti na državni proračun. To vam je najbolji primjer i najjednostavniji. Da. Ne čini se da imamo baš najbolje vijesti, ali evo, vjerojatno ste i sami vidjeli zajedničku presicu gradonačelnika Tomaševića i ministra Bačića. Oni kažu da bi se sa njihovim tim promjenama obnova mogla ubrzati. Evo, vaš najkraći komentar, kako će izgledati obnova idućih 6 mjeseci? Evo, do ljeta. Vi da bi napravili obnovu, ima različitih segmenata obnove. Znači, ja mislim da uklanjanje bi zaista sljedećih 6 mjeseci moglo kompletno biti završeno i to je jedna od pretpostavki raščišćavanja, zbrinjavanja građevinskog otpada i tako dalje. No, međutim, to je realno najmanji trošak u obnovi. Uh-huh. Najveći trošak u obnovi su izgradnja zamjenskih obiteljskih kuća, zamjenskih stambenih zgrada i konstrukcijska obnova. Taj dio je kompleksniji i ići će puno sporije. Također, s obzirom da su cijene od prošlog godine u veljači, znači prije godinu dana, počele divljati, tako će i ove cijene zamjenskih kuća i obnove zapravo porast značajno. To se već vidi po ponudama koje su na tržištu, ja također se bavim takvim poslovima pa vidim te ponude. Dakle, cijene su otišle gore, tako da ako se sjećate, procjena nakon zagrebačkog i petrinjskog potresa vam je bilo da su oba potresa 15,5 milijardi eura. Sad ako računate da je samo 30% otišla cijena, to vam je već skoro 5 milijardi eura. Dakle, 5 milijardi eura za Republiku Hrvatsku vam je težak novac. Znači, mi se već ovako i onako, zadnjih, recimo za vrijeme mandata ove vlade, mi smo se već zadužili za nekakvih 65 milijardi kuna. Ovih 35 milijardi dodatnih je za naše društvo jednostavno nemoguća stvar. Prema tome, obnova će se, kako god okrenuli, značajno otegnuti. Jedan dio će se ove godine početi odvijati, ali na ovaj način kako je organizirano, pogotovo privatni dio, ići će jako sporo, a javni dio jednostavno zbog organizacije koja je prekompleksna, ići će nekim svojim tempom, ali će biti 30% skuplji nego da smo ga počeli prije 2 godine. Da, eto, inflacija je učinila svoje, čini se da plaćamo ceh uvijek 2 puta ovdje u Hrvatskoj, ali hoće li to tako biti iduće 4 godine ili 10 ili 15, to nam jedino odgovor mogu dati parlamentarni izbori na koje valja izlaziti kako bi došlo i do promjena. Vratit ćemo se još jedan put u eter, idemo se odmoriti uz drugi glazbeni broj, inače i želja našeg gosta, slušamo Imagine Dragons i njihov single Believer, radi se o vrlo zanimljivom američkom bendu koji ima jedan ovako poseban štih. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
my sea, oh, ooh, the master of my sea, oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Zvukove Imagine Dragonsa i njihovog Believera pokušavamo i mi ovdje u pauzi vjerovati u bolje sutra. Naime, naš današnji gost za sve vas koji ste se uključili nešto kasnije, Damir Vanđelić, član instituta Zrin, isto tako nesuđeni kandidat za gradonačelnika Zagreba i član nadzornog odbora INA, i ako nisam zaboravio, a nisam, i bivši voditelj Fonda za obnovu grada Zagreba. Prošli smo kroz nekoliko tema, ponajviše naravno oko pitanja potresa i obnove nakon istog. Nismo došli do nekog zadovoljavajućeg rješenja, no s novim ministrom će vjerojatno doći neke nove ideje, a s novim idejama možda i pomaci. A dok pomaci ne dođu, mi ćemo se još vratiti našem gostu. Evo, iščitavao sam u principu o vama od kad ste se pojavili u javnosti. Evo zadnje što sam pronašao, dosta zanimljivo. Je li istina da vas je Kolinda htjela na mjestu Tima Oreškovića 2015. godine na čelu tehničke vlade? To nije tehnička vlada, to vam je po ustavu članak 109, ja mislim, privremena vlada, jer i meni je taj poziv bio čudan, pa smo malo pogledali o čemu se radi. Radi vam se o situaciji kad ne možete imenovati vladu nakon izbora i treba još kupiti dodatno vremena da se ljudi organiziraju i da neko dobije povjerenje. Predsjednica se tad pripremala za to, ja je nisam poznao ovoga do tada. I probrala je, ja bih rekao, dosta zanimljiv krug ljudi. Mnoge od tih ljudi koje ona spomenula ja cijenim. I zaista je bilo razgovora o tome da za tu privremenu vladu, ovoga kratko, znači par mjeseci već koliko treba, vodim takav jedan tim. To vam je za mene bilo kao i poziv u vojsku, ili kao i ovo kad me premijer zamolio da vodim fond za obnovu. To vam je nekakva obaveza koju morate probati napraviti najbolje kaj možete i morate se odazvati. Ne?
i na kraju krajeva ne traje dugo, znači ovo je trebalo trajati mjesec, dva dana. Na kraju se ispostavilo da je došao Tihomir Orešković, bila je to zanimljiva vlada u najmanju ruku, koja možda je imala i neke odriješite ruke zbog same činjenice što je bila privremena ili tehnička, sada da ne idemo u definicije. Je li to vama bilo dobro? Jeste vi bili zadovoljni s time, jel bi vi napravili drugačije na toj poziciji? Evo, bili smo u jednoj poprilično zakučastoj sceni. Pa ja kad su krenuli razgovori o toj poziciji za stalnu vladu, nisam bio spreman to prihvatiti, upravo iz razloga koje je navodio kasnije gospodin Timo Rešković. Dakle, on je trebao kao jedna vrlo stručna i poštena osoba, ja sam ga osobno upoznao i drago mi je da jesam, to je jedan super kvalitetan čovjek koji je jednostavno upao u grupu ljudi gdje nije bio svjestan ni tko je tko, a i u Hrvatskoj je premalo ljudi poznavao, trebalo mu je vremena da sve polovi. Dakle, jedan pošten, pametan čovjek, i da smo ga pustili da radi kak treba, mi bi danas bili u sasvim drugoj situaciji. Dakle, njemu su vam i strateške pozicije Hrvatske, recimo INA MOL, bile potpuno jasne. On je također razumio da postoji paralelna vlast u zemlji koja se odigrava kroz SOA-u, koja vidite i danas kako to funkcionira, ako vam nije jasno, mogu vam pojasniti. Također djelo, i on kad su ga smjenjivali u Saboru, ako se sjećate, rekao je zanimljivu stvar koja mi dan danas zvoni ušima. Mene smjenjuju zbog INA i zbog SOA-e. Gospodin Đureković, zbog koje su dvojica bivših udbaša sad u Njemačkoj u zatvoru, isto tako ubijen zbog INA-e. Tako da nije to baš tak jednostavna stvar. Mislim da je tim pokušao napraviti najbolje kaj može i mislim da je time najviše on izgubio, a jednim dijelom i mi. Da, eto, imali smo priliku vidjeti neki malo drugačiji oblik vladavine čovjeka koji nije dolazio iz ovog podneblja, kojim su odmah s druge strane krenuli spoticati da ne zna govoriti hrvatski ispravno i pravilno. Jako smo, a ja bi se čak usudio reći, nezahvalni. S jedne strane prigovaramo kada na vlasti stoje, nazovimo ih naši, koji onda tamo rade to što rade, onda se pojavio jedan stranac koji možda nije bio opterećen gramatikom do razine do koje je možda i mogao biti, ali nije niti mogao, ipak reći čovjeku koji živi vani, onda opet ljudi se uhvate za to i onda je najbitnije da je Timo Orešković rekao građevine, a ne građani. Kako pobjeći s tog, nazovimo, i medijskog i mentalnog lupa ili ti kruga iz kojeg kao da nema izlaza? Gledajte, ja mislim da je Timo Orešković... Malo je psihološko pitanje, ispričavam se, ali evo, moram. A Timo Orešković je po meni bio bi puno jači premijer da je imao izborni legitimitet. Znači, dovoditi nekoga izvana koji nije prepoznat od glasača, koji glasači nisu poslušali, ja bih rekao, onjušili praktički, i stekli neki svoj instinktivni dojam u njemu, jako je nezgodno. Ja nisam za to da se ljudi dovode izvana. Ja mislim da je dobro da građani upoznaju ljude i na kraju krajeva da pogledaju cijeli njihov životni rezime. Ne, vi kad ste spominjali moj životopis, mogli ste spomenuti da sam bio i predsjednik uprave Croatia osiguranja i član uprave Adrisa, da sam 7 godina radio vani i tako dalje. Dakle, ja imam nekakav svoj rezime, ali ljudi i dalje traže, bez obzira na životopis, da vas čuju, da vas vide i da vide kako razmišljate i kako se ponašate u situacijama koje vam nisu komfortne. Ko ova, recimo, radijska emisija, vi sad možete pitati kaj god hoćete. Dobro. Ja bi u principu sad se vratio još malo na Zrin. Vidjeli smo digitalizacija izbora, to je već na vašem webu, imamo e-savjetovanje za obnovu i sad zadnje kratko pitanje, što je iduće za Zrin, što ćete predložiti i s čim se planirate baviti u idućim mjesecima? Zrin se ovog trenutka bavi već nekoliko mjeseci zapravo sa detaljnim prijedlogom izmjena procesa u obnovi. I ja se nadam da ćemo za nekakvih mjesec dana završiti to i da ćemo moći to prezentirati kao dio stručne javnosti, a sad ćemo u e-savjetovanje dati sve svoje komentare koje ćemo u tom kratkom roku, prekratkom koji su dali, uspjeti kvalitetno izvući. Dalje, Zrin će se nastaviti baviti temama korupcije. Mi smo napravili već prvu prezentaciju na temu korupcije koja se tiče poreznog utvrđenja nesklada imovine. Sramotno je nizak broj kontrola u Hrvatskoj, dakle on je negdje oko 50 u prosjeku, a istovremeno imate nekakvih 45.000 transakcija godišnje nekretnina koje su milijonske. I mnogo puta vidite da to ljudi plaćaju kešom i tako dalje, a niko se ne pita otkuda im, jer njihov zapravo kumulativ primanja kad pogledate u Rikverc
ne poklapa zapravo takve njihove transakcije. Tako da korupcija će biti jedna od najvažnijih tema. Druga tema će biti učinkovitost državne uprave, pa tu pripremamo nekoliko izmjena procesa, recimo izdavanje građevinske dozvole, ne znam, izdavanje podataka o stvarnim vlasnicima itd. Eto, toliko od mene za danas. Hvala vam što ste došli na emisiju Tvorniče, Radio Tvornice. Ja vam želim svu sreću u vašem daljnjem radu. Toplo se nadam da ćemo vas i gledati, slušati u našem medijskom prostoru narednih mjeseci i godina, jer novih lica nikad dosta. Hvala lijepo vama na pozivu i srdečan pozdrav svim slušateljicama i slušateljima. Ništa, držite se, a ja svoje slušatelje kao i uvijek pozivam da ostanu uz Radio Tvornice još malo pa vijesti, a sutra Frks i ja imamo pregled tjedna, bavit ćemo se raznim temama, ali i teškim filmovima koji su obilježili 2022. Slava Miličevića.